emisija pod pokroviteljstvom. Županijski tjednik. Dobrodošli u Županijski tjednik, dragi naši, dobrodošlicu želimo i našem današnjem gostu, Koprivničko-križevačkom županu Darku Korenu. Hvala lijepo, dobar dan i vama i svima koji nas slušaju. Pozvat ćemo na evo naše slušatelje da nam se pridruže, ako imaju kakvo pitanje za vas na 240008 ili pak 240009, a do tada mi ćemo proći nekoliko tema. Krećemo s nekakvim kapitalnim investicijama županije, poglavito onima o školstvu, podsjetimo što je u tijeku, što se sve radi i što se radilo. Pa evo, školstvo je kao i uvijek u fokusu svih naših interesa. Nedavno su kroz medije se provlačile neke primjedbe pojedinih političkih stranaka u tom smislu da županija ne brine o školstvu. To je valjda jasno svima, jer u 90% sadržaja i ovih emisija i svih naših nastupa, pa i naravno kao posljedicu naših aktivnosti, vezano je uz obrazovanje, uz školstvo na bilo koji način. To možemo potvrditi činjenicom da mi ovog trenutka provodimo 5 kapitalnih investicija u školstvu. To su fazne gradnje škola u Legradu i u Sokolovcu. Jednako tako smo započeli isto prvu fazu gradnje škole u Crkveni, kao i drugu fazu obnove fasada i krovišta srednje škole u Koprivnici, dakle kroz projekat energetske učinkovitosti, i isto tako sanaciju, adaptaciju dijela zgrade učeničkog doma u Križevcima. Povrh toga, mi naravno smo ovo ljeto iskoristili za one već standardne poslove vezane uz naše objekte u školama, izmjenu stolarije, razne popravke, nabava i dobava opreme koja je potrebna. Tako da, evo, u cjelini gledano, mi zapravo najveći dio našeg proračuna, gotovo 70%, naravno trošimo na obrazovanje. Tome svemu treba uvijek dodati i sufinanciranje prevoza učenika i sve one materijalne rasude koje se zapravo kroz decentralizirane funkcije države više ne pokrivaju. Mi sada na razini godine preko 10 milijuna kuna trošimo sredstava za one namjene koje je prije nekoliko godina financirala država. Dakle, smanjenjem tih sredstava od strane države kroz decentralizirane funkcije, a da bi školske ustanove, dakle škole, mogle redovito i normalno obavljati svoje funkcije, mi, kažem, sufinanciramo već sada na razini godine preko 10 milijuna kuna. Možemo konkretno o brojkama, možda što se ovih većih investicija tiče, kolika je vrijednost radova? Pa gledajte, mi sada evo upravo gradimo školu u Legradu. U nekakvoj fazi gradnje u ovoj godini oko 2 milijuna i 800 tisuća kuna će biti naš trošak. Isto tako smo za školu u Sokolovcu osigurali 4,6 milijuna kuna za dogradnju i izgradnju dvorane. Započeli smo gradnju škole, rekao sam, u Crkveni, gdje planiramo u ovoj godini angažirati oko 4,6 milijuna kuna. Ukupna vrijednost investicija je preko 7 milijuna kuna. Isto tako, evo, smo upravo pred potpisivanjem ugovora, potpisat ćemo ga u ponedjeljak jer je natječajna procedura završila, kažem, za rekonstrukciju fasade i krovišta po programu energetske učinkovitosti u srednjoj školi u Koprivnici. To je investicija preko 2 milijuna kuna i 1 milijon i 200 tisuća kuna je angažirano u Križevcima u učeničkom domu za obnovu krovišta. Sve ukupno nekakve plan u ovoj godini je preko 20 milijuna kuna u te investicije, rekao bih, srednjeg reda, onog koji se uglavnom financira iz naših prihoda, izvornih prihoda županijskih proračuna. Dakle, nismo mogli računati za nikakva
sredstva iz nekih drugih izvora financiranja. Nažalost, to je već sada trend. U očekivanju smo nekih modela financiranja kroz EU fondove, što zasigurno prije 2015. godine neće moći biti u provedbi, a i očekujemo da kroz program takozvanog javnog privatnog partnerstva krenemo u realizaciju nekih naših projekata, posebice evo kad govorimo o srednjoškolskom obrazovanju, o obrtničkoj školi u Koprivnici, o dogradnji gimnazije u Đurđevcu i izgradnji zgrade gimnazije u Križevcima. Tome planiramo dodat, dakle, tom jednom investicijskom ciklusu koji bi se financirao tim modelom i izgradnju nekih dvorana, poput dvorane u općini Sveti Petar Orehovec, Kloštar Podravski, Kalnik i još neke koje ćemo u međuvremenu pripremiti. Program predviđa, dakle, da se investicije mogu realizirati ukoliko minimalan iznos tih investicija bude 100 milijuna kuna, tako da otprilike sve ovo što sam pobrajao bi u jednoj mjeri to i zadovoljio. I ja se nadam, obzirom na okolnost da je taj program javno-privatnog partnerstva uvelike prilagođen sada svima nama u lokalnoj i regionalnoj samoupravi na način da država preuzima 55% njegovog troška, mislim da obzirom da boljeg modela za sad nema, da bi to bio nama ovaj prihvatljiv oblik financiranja i ulaganja. Evo, još jednom pozivamo naše slušatelje da nam se pridruže. Ako imate kakvo pitanje za župana, možete nas nazvati 240-008-009. Spomenuli ste prijevoz učenika, možda samo kratko da podsjetimo koliko županija, s koliko sredstava sudjeluju ovome. Pa gledajte, evo, to je tema o kojoj isto puno bilo govora u posljednjih nekoliko dana zbog najave vlade da će ukinuti subvenciju prijevoza učenika srednjih škola. Mi smo se naravno tome suprotstavili vrlo žestoko, a i oni su shvatili da to nije dobro, jer to je zaista jedan od najdirektnijih načina podupiranja obrazovanja i ostali su kod financiranja tog prijevoza. Oni kažu u 75% iznosu, ali taj iznos je izračunat na neke cijene koje zaista nisu realne, jer cijene prijevoza se temelje na postupku javne nabave i odabiru najpovoljnijeg ponuđača te usluge. U prijevodu to znači da oni nama financiraju 46% prijevoza učenika srednjih škola, a razliku do 100% financira Koprivničko-križevačka županija u dogovoru sa prijevoznikom, to je kod nas tvrtka Čazmatrans, i učenici, odnosno njihovi roditelji, participiraju u tom trošku sa 50 kuna fiksno mjesečne autobusne karte i 20 kuna mjesečne željezničke karte, što je ovog trenutka, ja mislim, prihvatljivo. Vlada je donijela odluku, upravo to sam slušao jučer, da nastavlja taj program sufinanciranja prevoza, tako da barem u tom dijelu do daljnjeg nećemo imati problema. Županija puno ulaže u to. Mi gotovo 7 milijuna kuna, dakle, godišnje izdvajamo za tu namjenu. U dijelu, dakle, prijevoza učenika osnovnih škola, od čega država izdvaja 6,2 milijuna i 100 tisuća kuna, a kod srednjih škola, kažem, di mi na bazi jednog mjeseca u ovoj godini ukupno prevozimo 2300 učenika, od toga 1700 autobusom i 650 vlakom. Mjesečna karta, dakle, cijena ta iznosi 2 milijuna i 170 tisuća kuna, a od čega mi sufinanciramo 675. Kad bi to sve skupa zbrojili, dakle, od ukupnog troška od 14 milijuna kuna, mi, kažem, financiramo gotovo 6 milijuna kuna. Mm-hmm. To je, dakle, ono na što roditelji mogu računati, ali neće moći računati pak na sredstva županije što se tiče sufinanciranja udžbenika. Pa čujte, to je isto jedna tema zbog koje sam ja, evo, na neki način malo i ljut, jer je ona korištena za politizaciju,
što je naravno neprimjereno. Činjenica je da je trošak udžbenika za roditelje zaista veliki, jedan od dakle temeljnih prepreka, ali isto tako činjenica da treba krenuti od toga zbog čega je taj trošak nastao. Dakle, štampali su se novi udžbenici po mom sudu, a ne samo po mom, jer ja ne mislim da sam u tom smislu najkompetentnija osoba, nego sam se naravno posavjetovao sa onim ljudima koji to jesu. Dakle, opći je sud da ti udžbenici apsolutno se nisu trebali novi štampat, prije svega jer se oni u sadržaju u najvećem mjeru ne razlikuju gotovo pa u ničem od udžbenika koji su već i prije postojali. Dakle, 90% sadržaja tih udžbenika je gotovo isto, ispada da smo platili samo nove korice tih udžbenika. Štoviše, sama tehnička izvedba, dakle kvaliteta tih udžbenika je apsolutno lošija nego što je bila prije, i to je pravo pitanje. Tko je zapravo nametnuo tu potrebu da se štampaju novi udžbenici kad za to nije bilo potrebe? E sad, kad su se već štampali, sad idemo brzo politizirati to i tražiti tko će to sve skupa platiti. Ja sam sad nabrojao koliko županija ulaže u obrazovanje, mi jednostavno u ovom proračunu, u ovoj godini nismo za to imali planirana sredstva i teško vam je preko noći, dakle, u tom smislu i reagirati. Kontaktirali smo, dakle, jedinice lokalne samouprave, općine i gradove, i mnoge od njih su se zapravo uključile u rješavanje tog sufinanciranja. Ovog trenutka mi nismo u stanju se tu uključiti, iako ćemo naravno kroz određene socijalne programe pomoći roditeljima slabijeg imovinog stanja da savladaju, dakle, tu prepreku, kupnju novih udžbenika, i apsolutno sam protiv toga da se ta tema politizira. To su evo neki naši lokalni političari naravno činili. Ja sam uvijek protivnik da se teme koje su od životnog značaja za ljude koriste u političke svrhe. Ostaćemo još malo na školstvu. Prije ljetnih praznika predstavnike obrazovnih institucija informirali ste o projektu osiguranje pomoćnika učenicima s teškoćama u osnovnoškolskim i srednjoškolskim odgojno-obrazovnim ustanovama. Pozvali da se prijave na natječaj za dodjelu bespovratnih EU sredstava za upravo osiguranje pomoćnika u nastavi. U kojoj fazi je ovaj natječaj? Koliko se prijavilo škola? Pa gledajte, mi smo nažalost ispali iz tog programa, barem za sada. Dakle, naš program je ocijenjen kao nedobar. Činjenica da on se apsolutno ne razlikuje od programa nekih drugih županija koje su dakle u tom smislu na natječaju prošle i kojima su sredstva odobrena. To vam je opet evo malo politizacija. Nažalost, radi se otprilike o 27 ili 28 dakle takvih slučajeva pomagača u nastavi. Nažalost, to je evo jedan primjer koji u kojem jednostavno moramo reagirati na adekvatan način. Radi se o djeci s posebnim potrebama ili pak djece romske nacionalne manjine koje se zaista zahtijeva jedna takva intervencija, i upravo smo evo dogovorili da u sljedećem rebalansu proračuna osiguramo sredstva da iz proračuna županije namirimo taj trošak do kraja godine, a ukoliko ne dobijemo dakle sredstva od države po tom programu, onda ćemo to osigurati u proračunu za iduću 2015. godinu, jer smatram da je to zaista evo nužno, potrebno, da tu jednostavno nema alternative i nema prostora za bilo kakve politike. To ćemo, ako ne drugačije, onda osigurati iz vlastitih izvora. Pred nama je 17. obrtnički i gospodarski sajam Koprivničko-križevačke županije. Održat će se od 7. do 9. studenoga. Održana je i sjednica organizacijskog odbora, pa evo možemo reći kakav će biti ovogodišnji sajam, na što ćete staviti naglasak, odnosno na što će biti stavljen naglasak, koja će biti tema. Pa evo, svi koji se bave organiziranjem takovih sajmenih priredbi mogu se osvjedočiti da je to jako teško u ovo vrijeme organizirati. Nekakav veliki interes za sajmovanje ne postoji, odnosno
ne postoji interes za trošak koji svaka takav nastup proizvodi. Mi ćemo nastojati evo u nekakvoj optimalnoj mjeri osigurati nastup izlagačima kao i svake godine, otprilike na razini prošlogodišnjeg sajma. Nadamo se da će evo interes posjetitelja biti veći nego prijašnjih godina. Pripremili smo mnoge programe kojima namjeravamo zainteresirati posjetitelja, a isto tako i neke novitete kojima namjeravamo privući i izlagače. Tema je poljoprivreda i ruralni razvoj, u dijelu kojeg ćemo evo osigurati određene prezentacije mjera ruralnog razvoja i nekih programa koje će, ja vjerujem, zainteresirati naše poljoprivredne proizvođače. Sajam se održava u vikendu od 8. studenog, pa to je nekako dani pred Martinja, u sklopu kojeg će dakle biti ti nekakvi kulturno-zabavni programi vezane uz Martinja. Ja ovu priliku koristim naravno da pozovem sve izlagače da se prijave, dakle u ovom periodu 9. i 10. mjeseca, da pokušamo evo tu sajamsku priredbu održati na životu, na razini koja evo omogućava nekakvu perspektivu. Slijedom vladinih reformi u sklopu kojih je predloženo smanjenje poreza na dohodak, jedinice lokalne samouprave izgubile bi značajan dio svojih proračunskih prihoda. Recite nam što bi to konkretno za Koprivničko-Križevačku županiju značilo i naravno vaš stav o tome. Pa čujte, stav je naravno negativan, to je još jedna odluka centralne vlasti koja ide na štetu lokalne i regionalne samouprave. Najlakše je donijeti neku odluku da bi se dodvorilo građanima ili biračima ili ne znam kome, a koja za posljedicu ima zapravo oštećivanje nekog drugog. U ovom smislu, dakle, ta povećanje visine, dakle, na koje se obračunava porez na dohodak, u prijevodu znači da bi jedinice lokalne samouprave, općine i gradovi u većoj mjeri, a nešto manje županije, ostale bez svojih izvornih prihoda. To se kosi naravno i sa nekakvom poveljom o lokalnoj samoupravi, kosi se, ja mislim, i sa Ustavom, jer ne možete na taj način donositi zakone koji dakle oštećuju, dakle imaju reperkusije na nekog drugog. Mislim da su se u tom smislu već oglasila i Udruga gradova, oglasit će se i Zajednica županija vrlo uskoro, jer imamo naša sjednice naših tijela, pa pretpostavljam i Udruga općina, i u tom smislu ja mislim da će se morati nekakvi supstitut, zamjena za te prihode osigurati lokalnoj samoupravi, jer čujte, ljudi su planirali neke rasode koje su namjeravali servisirati tim sredstvima, a sada im to netko preko noći uzme. Što se tiče nas, mi realno smo izračunali da bismo ostali negdje otprilike na 3 milijuna kuna godišnje manje po osnovi tih prihoda. Da li će se to zaista i provesti, ostaje da vidimo u nekim sljedećim danima. A nama evo pred krajem emisije preostaje još da najavimo 11. sjednicu Županijske skupštine. O čemu će biti riječ? Pa evo, sjednica je predviđena 23.9. Najvažnija je točka rebalans proračuna, gdje ćemo iskoristiti priliku da dakle upravo tom nekakvom izmjenom osiguramo sredstva za neke programe koji su se pojavili tijekom godine kao potrebiti, a s druge pak strane možda da preusmjerimo sredstva iz nekih programa koji se ne realiziraju u onoj mjeri i dinamici koje smo planirali prošle godine kad smo proračun usvajali. Najviše će naravno opet težnje da se osiguraju sredstva za ulaganje u obrazovanje, u zdravstveni sustav, u socijalnu skrb, dakle naravno i u gospodarskom dijelu ćemo neke promjene tu napraviti na bolje, osiguranje sredstava za komunalnu infrastrukturu i u nekom smislu je dakle to svođenje poslovanja i proračuna na onu razinu
stvarnog, dakle, stvarnog trošenja i stvarnih potreba. Evo, županijske minute su nam istekle za ovaj petak. Župane, hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala vama i pozdrav svim slušateljima. Koprivničko-križevačka županija. Posjetite nas na www.kckzz.hr.